još jednom apeliram na sve naše sugrađane da se cijepe, cijeli se svijet cijepi, Europa se cijepi, susjedne zemlje se cijepe, evo ja sam bio jučer u Turskoj sa zemljama, čelnicima zemalja jugoistoka Europe, mnogi od njih imaju na raspolaganju puno manje količine cijepiva nego što imaju hrvatski građani i jako rado bi bili u poziciji da imamo, evo kao što mi u ovom trenutku imamo 600.000 doza koje se tek treba administrirati, a do 30. lipnja ćemo dobiti još oko 400.000 doza, prema tome imat ćemo još praktički 1.000.000 doza na raspolaganju. S obzirom da smo turistička zemlja, s obzirom da je cijepljenje i zdravstvena zaštita naših sugrađana izravno vezana za gospodarsku situaciju, za pripremu i odvijanje turističke sezone, za financijsku stabilnost, ja još jednom apeliram, poslušajmo savjete epidemiologa, poslušajmo savjete znanstvenika, poslušajmo savjete struke, poslušajmo savjete liječnika i učinimo taj napor da iskoristimo sve ono za što smo se trudili dobiti u što kraćem roku kao vlada i osigurati dovoljan broj cjepiva za naše sugrađane.